jogurt torta sa kajsijama sastojci za testo. 270 g oštrog brašna 1 kesica, praška za pecivo 100 g kristal šećera, 170 g omekšalog maslaca, 4 žumanceta, 1 kašika kisele, pavlake, malo brašna za umesivanje za voćni nade, 500 g zrelih kajsija, neprezrelih, 1 kašika škrobnog brašna za nade, 700 ml drčkog jogurta 150 g kristal šećera 2 kesice vanilin šećera 60 g škrobnog brašna 4 belanca malo soli priprema i izrada testa. Rernu uključiti da se greje na 180 stepeni. U široj posudi za mućenje staviti prosejano brašno sa praškom za pecivo, kristal šećer te omekšali maslac. Rukama izraditi da se dobije mrvičasto testo. Zatim dodati žumanca i kiselu pavlaku, rukama umutiti te prebaciti na pobrašnjanu podlogu za izradu testa i dobro umesiti testo. Od ove količine namirnica dobila sam 650 g gotovog testa. Rukama izraditi da se dobije mrvičasto testo. Zatim dodati žumanca i kiselu pavlaku rukama umutiti te prebaciti na pobrašnjanu podlogu za izradu testa i dobro umesiti testo. Od ove količine namirnica dobila sam 650 g gotovog testa. Kalup za tortu staviti na tepsiju od rejerne. Prvi deo testa, 350 g, rukama rasporediti podnu kalupa, izvodskati viljuškom, obložiti rastezljivim prstenom, i staviti peći u zagrejanu rernu te peći 10 minuta. Kada se voće stavlja na sirovo testo pusti sok i testo bi bilo pacasto odnosno lepljivo. Nakon 10 minuta tepsiju sa testom izvaditi iz rerne. Rernu ne isključivati samo je treba zatvoriti. Kaj si je oprati iseći i uvaljati u škrobno brašno. Za nadev od jogurta prvo umutiti belanca sa malo soli u čvrst sneg. U drugoj posudi umutiti jogurt, kristal šećer, vanilin šećer i škrobno brašno. Na kraju dodati sneg od belanaca i varjačom lagano umutiti. Pripremljene kajsije sa gustinom rasporediti na blago pečeno testo. Na kajsije raporediti kremu od jogurta i izravnati površinu. Iz će izvaditi 300 g testa te redne za jabuke izrendati preko kreme od jogurta. Staviti peći u zagrejanu rernu i peći 40 minuta, proveriti metalnom iglom da li je pečeno, ako je metalna igla suva onda je torta pečena. Tepsiju sa pečenom tortom izvaditi iz rerne, ostaviti da se malo ohladi na sobnoj temperaturi, zatim oprezno prebaciti na tacnu za posluživanje zajedno sa dnom i prstenom staviti u frižajder, može i preko noći, da se dobro ohladi. Ohlađenu tortu izvaditi iz frižidera, nožem lagano proći unutrašnjom stranom prstena da se krema oslobodite oprezno otvoriti i skinuti prsten. Posuti sa malo šećera u prahu te poslužiti. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.